reklame. Nekoga živciraju, drugih vole gledati, treći od njih žive. Kako god, dio su medijskog i javnog prostora. Gdje će 11. i 12. svibnja biti svi ljubitelji oglasa i brojni stručni predavači s tog područja, već je poznato. Na drugom izdanju festivala oglašavanja Ideja X. Jelena Prpoš. Red predavanja i panel diskusija, red radionica te natjecateljski dio i ove su godine dio šarolikog programa Nacionalnog festivala oglašavanja poznatijeg kao Ideja X. Ove godine grad domaćin je Umag, a festival se održava 11. i 12. svibnja. Ovdje se ne ocjenjuju radovi u okviru pojedinih medijskih kategorija. Dakle, nemate najbolji TV oglas, najbolji tiskovni oglas, najbolji billboard, radio oglas, što god već, nego se radovi ocjenjuju u okviru robnih kategorija kakve imate zapravo na tržištu. Ovakav tip natjecanja žiriju otežava posao, kao i činjenica da se ove godine prijavilo još više agencija. To i ne čudi s obzirom na to da svake godine nastaju novi mediji i servisi. Televizija će uvijek ostati kao vjerojatno nekakav dominantni medij, samo će se promijeniti način na koji ćemo oglašavati na televiziji, jer će biti sve, već jesu većina priključaka, znači je internet protokol, televizija, koja omogućava veliku interaktivnost. No gdje god se oglašavali, proizvođači žele što bolje predstaviti svoj proizvod. Formule nema. No uspješno marketinško ostvarenje počiva na istraživanju tržišnog potencijala potrošača konkurencije. To će rezultirati, ajmo reći, kvalitetnijim proizvodima, znači iskrenijoj komunikaciji prema potrošaču. Bez spomenute dvosmjerne komunikacije između potrošača i proizvođača mislilo se kako potrošač uvijek ima pravo. Danas pak tvrde stručnjaci tome nije tako, te se razvila zdrava diskusija. Gradonačelnik u São Paulo je odlučio maknuti apsolutno svu komunikaciju, sve billboarde, sve city lights iz centra grada. Ljudi su se osjećali puno slobodnim i počeli su izgovarati rečenice kao ono, napokon se mogu fokusirati i na sebe i na stvari koje mi zaista zanimaju. Svih 30 predavača koji će iz raznih krajeva svijeta gostovati na ovom festivalu zasigurno će se složiti kako je važnije napraviti proizvod koji ljudi vole nego ih natjerati da zavole taj proizvod. Kupite.